Bitno da je prosvjed bio miran, odnosno nije bio prosvjed, nego šetnja je bila mirna i ovo je prilika za i druge građane da isto naprave šetnju, da vide kako izgleda Markov trg, da vide ko tamo vlada i vjerujem da će doći trenutak kada će se na Markovom trgu skupiti puno više nego 15 ljudi i malo po malo kako će se ljudi više skupljati, tako će ljudi, ja vjerujem, sa vremenom moći ostvariti pravo na mirni prosvjed i ova vlada koja uporno opstruira i ne želi čuti građane će ih morati poslušati i saslušati. Je li ovo bio prosvjed ili šetnja? Ne, ovo je bila šetnja kao kad imate turističku grupu od recimo 10 Kineza i sad se 10 Kineza šeće, znači oni nisu, to je neka vrsta okupljanja, ajmo reći, kad oni kreću, ne, ali to ne radi se o prosvjedu, jer niti nije bilo remećenja javnog reda i mira. Znači, ako će vlast pokušati represivnim aparatom suzbijati ove, ajde da kažem, slobodu kretanja građana, to će biti katastrofa po njih.